Poštovani gledatelji, dobar dan u vijestima Osječke televizije. U prosincu su iz jedne agencije za naplatu potraživanja iscurili osobni podaci više od 77.000 hrvatskih građana, što je tada označeno kao najveći sigurnosni incident u povijesti Hrvatske. No svega 3 mjeseca kasnije, novo i još veće curenje. Javnosti su postali dostupni osobni podaci više od 181.000 građana, među kojima su i 294 maloljetne osobe. Kako nam otkriva stručnjak za računalnu sigurnost Darko Bušić, u pozadini svega gotovo uvijek je novac, jer osobni podaci mogu se prodati i poslužiti u svrhu primjerice ciljanog oglašavanja. Novac je u pozadini i sve češćeg phishinga. Radi se o pokušajima prevare, najčešće putem elektroničke pošte ili poruke na mobilnim komunikacijskim mrežama, u kojima se osobe lažno predstavljaju te nude određeni proizvod, uslugu ili lažno prijete. Savjet je što češće raditi backup digitalnih podataka, zaštititi ih dobrim šiframa, ne otkrivati ih bilo kome i u bilo kojoj situaciji, čitati i mala slova te uključiti logiku i zdrav razum. Easy to Work naziv je besplatne mobilne aplikacije koja će za 10 dana biti spremna za preuzimanje. Radi se o aplikaciji koju je osmislio mladi trojac iz Osijeka i Vukovara, a koja je namijenjena povezivanju poslodavaca i potencijalnih radnika za jednostavne kratkotrajne poslove od 1 smjene ili par sati. Od ideje do realizacije prošlo je 2 godine, a aplikacija je ovoga prije podneva predstavljena u BIOS-u. Sadržavat će bazu podataka o poslodavcima, ali i radnicima, a minimalna satnica postavljena je na 4,40 eura za poslove poput čišćenja, konobarenja ili primjerice šetnje pasa. Osobe koje traže posao aplikaciju će moći koristiti potpuno besplatno, a jedini trošak, i to minimalan, snosit će poslodavci za objavu oglasa. Obje stranke mogu biti i fizičke i pravne osobe. Jednom kada stupe u kontakt i dogovore posao, na strankama je da prema zakonu reguliraju svoj odnos. Sektor za promet HGK u suradnji s Carinskom upravom i Županijskom komorom Osijek organizirao je prvi u ciklusu seminara na temu Novi automatizirani sustav izvoza, AES. Seminar je namijenjen gospodarskim subjektima koji se bave izvozom roba iz EU i provedbom izvoznih formalnosti, te gospodarskim subjektima koji se bave poslovima carinskog zastupanja, takozvanim špediterima. U skladu s odlukom Europske komisije iz prosinca 2019. o uspostavi programa rada i uvođenja elektroničkih sustava, sve carinske službe država članica EU dužne su izraditi i pustiti u produkciju novi transeuropski sustav izvoza, novog imena AES, koji će zamijeniti postojeći sustav. Novi sustav izvoza započinje s produkcijom 1. svibnja, otkada će svi gospodarstvenici i izvoznici biti obvezni sve izvozne formalnosti, pa čak i one započete u starom sustavu, provoditi kroz AES. Nakon Osijeka, isti seminar bit će održan u Zagrebu, Splitu i Rijeci. 8. proljeće u Domu tehnike obilježilo je ovo tjedne školske praznike u Osijeku. Brojni osnovnoškolci sudjelovali su na 10 zanimljivih radionica, poput slaganja Lego modela, crtanja 3D olovkom i izrade robota. Dom tehnike uvijek je dobar izbor jer radionicama poput ovih djeca razvijaju motoriku, strpljenje, ali i uče kako raditi u timu. No sve to samo je uvertira u ono što Dom tehnike priprema ove godine. Već u ponedjeljak, 17. travnja, održavaju Županijsku modelarsku ligu. Započele su pripreme za ljetne radionice, a sve je spremno i za zmajadu koja će u lipnju biti održana na sportskom aerodromu na Čepinskoj cesti. Već 9 uzastopnih prvenstvenih kola nogometaši Osijeka ne znaju za pobjedu, a vrhunac rezultatskih razočaranja bio je posljednji u nizu 2-0 poraz na gostovanju kod Fenjeraša Gorice. Osječki nogometaši u 29. kolu HNL-a dočekaju zagrebačku Lokomotivu, a na tom će susretu i navijačka skupina Kohorta proslaviti 35. godišnjicu svog organiziranog djelovanja. Trener Borimir Perković ne računa na ozlijeđenog Gržana te Lovrića zbog akumulirana 3 žuta kartona, dok je Ukrajinac Čeberko i dalje pod klubskom suspenzijom jer je nedavno odbio putovati u Rijeku razočaran što mu klub nije izašao u susret i omogućio mu transfer u američki MLS. Čeberko se u međuvremenu ispričao svima u klubu te će po trenerovim riječima biti ponovno priključen prvoj momčadi od sljedećeg tjedna. Susret nogometaša Osijeka i Lokomotive na rasporedu je u subotu od 17 sati.
U subotu u unutrašnjosti zemlje pretežno oblačno. Povremeno će biti kiša, a ponegdje su mogući i pljuskovi praćeni grmljavinom. Na kopnu će puhati slabi umjeren, u gorju na udare moguće i jak jugozapadni vjetar. Jutarnje temperature zraka u kopnenoj Hrvatskoj između 2 i 7, a najviše dnevne diljem zemlje od 11 do 16 Celzijevih. Pratili ste vijesti, ostanite uz Karmelu Bebek i produženi vikend, a mi se ponovno vidimo u dnevniku od 18 sati.